Nastavak konstituirajuće sjednice novog saziva Skupštine kantona Sarajevo, na kojoj je trebalo biti izabrano novo rukovodstvo ovog zakonodavnog tijela, odgođen je zato što nije formiran klub bošnjačkih zastupnika. Iako su klubovi Srba i Hrvata dali svoje prijedloge za rukovodstvo kantonalne skupštine i izabrali predsjednike svojih klubova, klub Bošnjaka to nije učinio. Danas je, za razliku od ostalih klubova, odnosno dva druga kluba, neuspjeh konstituisanja bošnjačkog kluba dobrim dijelom ili u najvećoj mjeri, ili ako hoćete i na ovaj način opstrukcijom Bošnjaka iz SDA, doživio taj fijasko.